Dobar dan, ja sam Nataša Srdoć, predsjednica Adriatic instituta za javnu politiku. Organizacija Global Financial Integrity iz Washington DC-a objavila je u prosincu izvješće o nezakonitim financijskim tokovima iz zemalja u razvoju u periodu 2001. do 2010. godine. Iz Hrvatske je u tom periodu izneseno 15 milijardi i 200 milijuna američkih dolara. 15 milijardi dolara nezakonitih financijskih odljeva obuhvaća pokradeni novac prikupljen kriminalom, korupcijom i poreznom evazijom hrvatskih političara i njihovih partnera u kriminalu. Iznos iznesenog novca je puno veći od ovih 15 milijardi dolara koji ne obuhvaćaju transakcije izvršene u gotovini i odljeve kroz kriminal, korupciju i poreznu evaziju od 1991. godine. Bez obzira koja je koalicijska vlada bila na vlasti, u prosjeku je godišnje 1,5 milijarda dolara napuštalo Hrvatsku, a najveći odljev postignut je 2008. godine kada je ukupno 2 milijarde i 300 milijuna dolara izašlo iz Hrvatske. Ovih 15 milijardi dolara nezakonitih transfera bi moglo poništiti ukupni hrvatski vanjski državni dug ili polovicu ukupnog državnog duga. Naš porez na dodatnu vrijednost je godinama mogao biti 15% i niže, umjesto 22% i sadašnjih 25%. Nama ne trebaju viši porezi, nama se porezi trebaju smanjiti. Još veća je šteta učinjena u izgubljenom ekonomskom rastu. Zbog ovih 15 milijardi ulagači poštenih namjera zaobilaze Hrvatsku u širokom luku jer je očito da Hrvatska nema vladavinu prava, nezavisno pravosuđe i zaštitu vlasničkih prava koji su neophodni za tržišno gospodarstvo i ulaganja. Bez ulaganja nema novih radnih mjesta i nezaposlenost može samo rasti. Osiromašeni hrvatski građani su pokradeni kroz političku korupciju koja prolazi nekažnjeno od 1991. godine i opterećeni su porezima iznad svojih mogućnosti. Zbog upetljenosti vrha hrvatske političke vlasti, vodećih stranaka u političkoj korupciji od 1991. godine, hrvatski građani su danas lišeni povoljnog ekonomskog okruženja u kojemu bi mogli uspješno raditi i živjeti. Hrvatski građani nemaju ekonomsku slobodu. Mladi ne vide budućnost u ovakvoj Hrvatskoj i opravdano napuštaju Hrvatsku. Kolaps gospodarstva i mirovinskog sustava je neizbježan. Da li je netko od hrvatskih političara potaknuo pitanje povratka 15 milijardi dolara nezakonitih financijskih odljeva iznesenih iz Hrvatske kroz korupciju, kriminal i poreznu evaziju? Hrvatski tradicionalni mediji cenzurirali su ove vijesti od hrvatskih građana i poreznih obveznika. Potpuno ignoriranje pitanja 15 milijardi dolara nezakonitih financijskih odljeva je samo odgovor na pitanje zbog čega Hrvatska nema vladavinu prava, nezavisno pravosuđe, zaštitu vlasničkih prava pojedinaca i poštene izbore. Jer lopovi žele sačuvati 15 milijardi i još veće iznose nezakonitog bogaćenja od 1991. godine. Adriatic institut za javnu politiku radi na tome da se Hrvatskoj ne šalje financijska pomoć, koja u stvari nama ne bi ni trebala. Dok hrvatske institucije ne oduzmu političarima i njihovim kriminalcima imovinu za koju se ne može dokazati da je stečena na legalan način, uključujući povrat 15 milijardi dolara nezakonitih financijskih odljeva koji su napustili Hrvatsku kroz korupciju, kriminal i poreznu evaziju. Ukoliko hrvatske vlasti to nisu spremne učiniti, onda ćemo zatražiti strane suce i tužitelje posjetitelje iz zemalja sa snažnom tradicijom vladavine prava, koji će oduzeti imovinu bez hrvatskog političkog pritiska i vratiti je hrvatskim poreznim obveznicima, odnosno u hrvatsku riznicu. Strani suci i tužitelji, posjetitelji će u kratkom roku i bez političkog pritiska postaviti temelje vladavine prava, nezavisnog pravosuđa, zaštite vlasničkih prava i uspješnu borbu protiv korupcije. Istovremeno će se otvoriti mogućnosti za izvanredan ekonomski napredak Hrvatske i njenih građana.
U zadnjih 7 dana Roger Helmer je uputio pismo Europskoj komisiji tražeći intervenciju Europske komisije u pronalaženju imena i iznosa nezakonitih financijskih odljeva iz Hrvatske u Liechtenstein, kako bi se taj iznos vratio hrvatskim poreznim obveznicima. Monika Makovej, članica Europskog parlamenta i prijašnja rumunjska ministrica pravosuđa, zatražila je monitoring Hrvatske nakon ulaska Hrvatske u Europsku uniju zbog kriminala i korupcije u Hrvatskoj. Adriatic institut za javnu politiku imati će brojne inicijative, susrete i događaje sa zakonodavcima europskih zemalja i zakonodavcima Sjedinjenih Američkih Država kako bi se imovina za koju se ne može dokazati da je stečena na legalan način, uključujući povrat 15 milijardi 200 milijuna dolara nezakonitih financijskih odljeva koji su napustili Hrvatsku kroz korupciju, kriminal i poreznu invaziju, vrati hrvatskim poreznim obveznicima uz pomoć hrvatskih vlasti ili uz pomoć stranih sudaca i tužitelja. Hvala vam na pažnji. Posjetite nas na web stranici adriaticinstitute.org, na našoj Facebook stranici adriaticinstitute.croatia ili Croatia i na našem blogu Adriatic instituta Libertas. Hvala vam!